internetska televizija. Kada sam čuo za njega, za milosrdnog Boga mog, svaki dan stanem pred njega, molim da grijehe mi oprašta. Znaš da to je tvoj Bog, ko mene tebe ljubio, tebi on kreće rad, u milosrđu svoj. Srce rad, tebe ljubio baš sad. Dovoljno je samo to, da mu dođeš blizu ti. Negdje svjetlo basja, sjajnog srca Isusa. Oh,
Oh,
Milosrdnog Boga mog, svaki dan stanem pred njega, molim da grijehe mi oprašta. Znaš da to je i tvoj Bog, ko mene tebe ljubio, tebi on kreće rad, u milosrđu svoj. Otvori mu srce rad, tebe ljubio baš sad. Dovoljno je samo to, da mu dođeš blizu ti, negdje svjetlo basja, sjajnog srca Isusa. Oh,
izravno iz Vatikana. Papa s nama. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite izravan prijenos 42. po redu opće audijencije Pape Franje. Na Trgu Svetoga Petra do malo prije bilo je oblačno uz poneku zraku sunca, međutim čim je Papa Franjo stupio u svom papamobilu među silne vjernike, odmah je zasjelo sunce i do ovoga trenutka ih nije iznevjerilo. Službeni podaci kažu da je na Trgu Svetoga Petra 45.000 vjernika, međutim neslužbeno se pretpostavlja da ih je mnogo, mnogo više. Da biste vi, poštovani slušatelji, što bolje primili papinu riječ, zato će se potruditi naš gost u studiju, to je dr. Krunoslav Novak, komunikolog sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i poštovanim gledateljima Laudato internetske televizije. Dragi gledatelji, evo ako nemate informaciju, danas je 9. obljetnica nebeskog rođendana blaženog papa Ivana Pavla II. Odnosno pape Velikoga. Danas na poseban način molimo za njegov zagovor. Ne znam, veličasni Krunoje, se sjećate vi kako je to izgledalo prije 9 godina na Trgu Svetoga Petra? Mnoštvo je molilo za Svetoga Oca. Da, evo imao sam milost ili sreću tih dana biti, zapravo u to vrijeme boravio sam u Rimu. Tako da sam sudjelovao i u tim trenucima oproštaja od pape Ivana Pavla II. Koji su zaista bili jedan pokazatelj, onako je zvana, da ga vjernici već prepoznaju kao onoga koji je svet. Poziva se na sabranost, ako se ne varam, u ovim trenucima? U ovim trenucima poziva nas se na sabranost i započinje audijencija u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Čućemo sada, poštovani gledatelji, mir vama i s Duhom Tvojim. Sada je vrijeme za odlomak iz Svetoga Pisma. Dalla lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini. Iz Pavlove poslanice Efežanima. Tako treba da i muževi ljube svoje žene kao svoja tijela. Tko ljubi svoju ženu, sebe ljubi. Ta nitko nikada ne mrzi svoga tijela, nego ga hrani i njeguje kao i Krist crkvu. Siamo membra del suo corpo. Doista, mi smo udovi njegova tijela. Lascerà il padre e la madre e si unirà a sua moglie. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prijune uza svoju ženu. Dvoje njih bit će jedno tijelo. Otajstvo je to veliko. Ja smjeram na Krista i na crkvu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Čuli smo, veličasni Kruno, čitanje Pavlove poslanice Efežanima. Sada će, dok se govori, odnosno čita na više jezika, možemo malo porazgovarati o ovom tekstu. Evo, čini se da će Papa nastaviti svoju katehezu sakramentima. Još je preostao sakrament ženitbe. Prošle srijede ga je malo dotaknuo, ali danas je odlučio vjerojatno o njemu govoriti. Da, na prošloj audijenciji, na katehezi na prošloj audijenciji prošle srijede, Papa je spomenuo sakramenat ženitbe uz sakramenat svećeničkog reda, gdje je naglasio da su to dva načina kako čovjek kroz ljubav može darovati sebe zajednici, crkvi u konačnici i na taj način raditi na izgradnji Božjega kraljevstva. I onda je Papa nastavio govoriti više, na što se odnosila i poslanica
odlomak iz poslanice Hebrejima prošle nedjelje o sakramentu svećeničkog reda, koji svetog reda koji pretpostavlja, koji se sastoji od tri stupnja, đakonskog, presbiterskog i biskupskog, a danas evo čujemo najavu da će papa nastaviti govoriti u tom smjeru o najavljenom sakramentu ženidbe. Nekako je velika obveza ljubiti svoga muža, ljubiti svoju ženu kao što Krist ljubi crkvu. Da, to je ona veza o kojoj je Krist, to jest Pavao, puno i snažno govorio o tom zajedništvu koje se ostvaruje u ljubavi, gdje je Krist zapravo jedan, rekao bih, model zajedničke ljubavi i u obitelji, gdje on pokazuje što znači biti spreman darovati život iz ljubavi za drugoga. A to se zapravo i događa u našim obiteljima, gdje se supružnici uzajamno daruju jedno drugome i konačno zajedno daruju svoju ljubav djeci koja su plod njihove ljubavi, i zapravo kroz njihovo odgoj oni tu ljubav žele njima predati i zapravo predati u isto vrijeme onda i vrijednosti i ono na što Papa uvijek poziva i potiče u različitim svojim govorima, poziva zapravo roditelje da poučavaju svoju djecu i u vjeri. Papa je ove nekako posebno slabna djeca, da tako kažemo. Naši gledatelji imali su priliku vidjeti kako je zapravo opet učinio problem svom osiguranju, spustio se sa papa mobila i pristupio skupini djece. U svom jednom od zadnjih tweetova poručuje baš roditeljima da mole zajedno, da uče djecu moliti i da mole zajedno s djecom. Da, pa evo kad vidimo ove papine geste koje on poduzima, nekako se možemo sjetiti i onih Isusovih riječi ili one geste koje je učinio prema djeci kada je rekao svojim apostolima: pustite dječicu k meni, jer takvih je kraljevstvo Božje. I čini mi se taj njegov naglasak i njegov poziv roditeljima da poučavaju djecu u vjeri je zapravo poziv da tu njihovu prostodušnost, jednostavnost dalje i dalje njeguju, jer to su na neki način plodni, to je plodno tlo da se istinska ljubav koja zaista dolazi kroz vjeru, kroz molitvu, u konačnici otvorenost za Boga, prenosi djeci u tim najranijim godinama života, kako bi roditeljsku ljubav znali prepoznati kao onu koja dolazi od Boga. Možda to u ovome trenutku zvuči kao jedna teška teorija, ali u praksi zapravo se to redovito i ostvaruje. A važnost predavanja i prenošenja vrijednosti, ja to često volim spomenuti, je zapravo na neki način davanje novim generacijama djeci korijene i krila u isto vrijeme. Dati im korijene, to jest pokazati im na čemu smo mi utemeljili, na čemu temeljimo povjerenje za svoj život, to jest da ga temeljim, odnosno na kome, to jest na Bogu, i onda s druge strane da im damo krila, to jest priliku da ono što su od nas naučili i sami iskuse u vlastitom životu. Ovaj papa je baš jako otvoren za ove nove medije, koristi kao sredstvo evangelizacije. Između ostalog, koji sam spomenula, jedan njegov tweet ovih dana poslao je i drugi, podsjeća da je korizma vrijeme za zaokret smjera, a često i u domu Svete Marte govori o svakojakim kršćanima. Pa je tako ih proziva onako zanimljivo, zaustavljenim kršćanima, anesteziranim kršćanima. Zapravo pokušava probuditi, odnosno natjerati nas da se saberemo i probudimo u sebi onu kršćansku radost. Da, pa ono što se sigurno uočava iz papinog i načina komunikacije, evo i u ovim susretima s ljudima, pa onda i kroz njegove riječi, je da kršćanstvo i življeno kršćanstvo ne može biti na bilo koji način uspavano, ili da ne može biti nekakav stereotip svakodnevnog života u kojemu se ništa ne događa.
ljubav je dinamična i u tom smislu ostvarivanje svoje otvorenosti za ljubav u svakodnevnom životu zapravo proizlazi, odnosno iz toga proizlazi ta jedna otvorenost za prepoznavanje, evo, potrebe drugoga, blizine drugoga čovjeka koji, na kojemu ostvarujemo to zajedništvo ljubavi na koje nas u konačnici Isus Krist poziva. I u tom smislu Papa poziva i upozorava vjernike da njihova redovitost u pohađanju, recimo, nedjeljne svete mise koja je važna, ne bude njihov maksimum, da nakon toga ostanu na, evo, toj razini ispunjavanja određenog propisa prisustvovanja svetoj misiji, nego da zapravo taj susret s Gospodinom i sa zajednicom bude jedan poticaj za istinsko življenje onoga što su tamo doživjeli. Teška su vremena i svi mislimo da zapravo živimo u najtežim vremenima, da smo onako baš jako pritisnuti zlom. Međutim, pitam se što bi bilo da Isus dođe u ovo doba k nama. Vjerojatno bi i mi, kao i farizeji, našli 101 prigovor. A baš kad govorimo o tome, spomenuli ste formalizam. Protiv toga se isto Isus borio i to je Papa Franjo naglasio prije nekoliko dana, da zapravo mi mislimo, ako obdržavamo te neke zapovijedi, idemo redovito nedjeljom na misu, da smo dobri kršćani. To je to. Formalizam, odnosno zakon, je zadovoljen, a ono što je u srcu? Da, očito je da je ono što je u srcu izrazito važno. Naše sudjelovanje u zajedništvu crkve na način da sudjelujemo na nedjeljnim svetim misama ili na drugi način da ostvarujemo i pokazujemo svoju otvorenost za drugoga i u tom smislu različiti naši angažmani u crkvi su izrazito važni. Ali oni nisu, rekao bih, dovoljni ukoliko se ne događa upravo ono što ste vi malo prije spomenuli, taj zaokret u srcu. Jer Božja riječ mora nas neprestano mijenjati i više okretati prema Bogu, prema Isusu Kristu. I naše aktivnosti i evo, ispunjavanje forme, ako ostaje samo na tome, a nije promijenilo naše srce, onda ipak nije dovoljno. Poslušajmo sada što nam Papa ima za poručiti u Ješanoj katehezi. Cari fratelli e sorelle, draga braćo i sestre, buongiorno. Dobar dan. Oggi concludiamo il ciclo di Danas zaključujemo ciklus kateheza o sakramentima, govoreći o sakramentu ženitbe. Ovaj sakrament vodi nas u srce slike Božje, koji je slika saveza sa Božjim narodom, sa svima nama, jedan znak zajedništva. Na početku knjige Postanka, prve knjige Biblije, govori se da je Bog stvorio čovjeka na svoju sliku. Na svoju sliku Bog ga stvori, muško i žensko stvori ih. Zato će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu i dvoje njih bit će jedno tijelo. Božja slika je ženitbeno zajedništvo. Ne samo muškarac, ne samo žena, oboje. To je slika Božja. Ljubav, savez Božji s nama je tamo. Predstavljanje u tom zajedništvu između muškarca i žene. To je izrazito lijepo. Stvoreni smo da bi ljubili kao ocijaj Boga i njegove ljubovi. U bračnom zajedništvu muškarac i žena ostvaruju taj poziv u znaku uzajamnosti i zajedništva i punog i definitivnog zajedništva. Kada muškarac i žena
slave sakramenata ženitbe. Možemo reći da se Bog reflektira u njima. Ženitba je slika Božje ljubavi s nama. To je jako lijepo. I sam Bog je zajedništvo. Tri osobe, Oca, Sina i Duha Svetoga, od uvijek i za uvijek žive u savršenom jedinstvu. I upravo to je tajna ženitbe. Bog od dvoje supružnika čini jednu jedinstvenu egzistenciju. Sveto pismo govori, Biblija govori, jedno tijelo, slika vlastite ljubavi u znaku zajedništva koje povezuje Boga u njegovu snagu. Che decide di vivere insieme e per questo l'uomo lascia la sua casa, la casa dei genitori. Kada dvoje supružnika odluče živjeti zajedno, tada muškarac ostavi svoj dom, ujedinjuje se sa svojom ženom, toliko se ujedinjuje da postanu jedno tijelo, ne dvoje, nego jedno tijelo. San Paolo nella lettera agli Efesini, Sveti Pavao u poslanici Efežanima naglašava da se u kršćanskim supružnicima odražava tajna koju apostol definira kao velikom. Događa se odnos koji se ostvaruje između Krista i crkve. To znači da vjenčanje, ženitba, odgovara jednom posebnom pozivu i mora biti razumijevano kao posvećenje. Muž i žena su posvećeni svojom ljubavlju. U snazi sakramenta supružnici su uključeni u jednu stvarnu misiju da bi mogli učiniti vidljivima, počevši od malih stvari, redovitih stvari, dakle da bi ih učinili vidljivima, to jest vidljivima kako Krist ljubi svoju crkvu, nastavljajući darovati život za nju, u vjernosti i službi. Znamo kolike poteškoće poznaje život dvoje supružnika. Važno je sačuvati živu vezu s Bogom koja je u temeljima bračne veze. Kada obitelj moli, veza se zadrža, sačuva. Kada suprug moli za suprugu i supruga moli za svojeg supruga, veza postaje jaka. Istina je da u bračnom životu postoje tolike poteškoće. Posao, novci, kojih nema dovoljno. Djeca imaju problema, tolike poteškoće i toliko puta i muž i žena postaju pomalo nervozni i svađaju se međusobno. Ili se ne svađaju? Da, svađaju. Svađaju se, uvijek se svađa u braku. A ponekad se dogodi da lete tanjuri. Jel da? Ne trebamo zbog toga postati žalosni. To je ljudska narav. Che l'amore
tajna je u tome da je ljubav jača, snažnija od trenutka svađe. Zato uvijek savjetujem supružnicima, nemojte završiti dan u kojemu ste se posvađali, a da se niste pomirili. E per fare la pace non è necessario chiamare alle Nazioni Unite che vengano alla casa. Da bi se pomirili nije dovoljno, nije potrebno zvati Ujedinjene narode danas da stvare mir među nama. Dovoljno je samo učiniti jedan znak pažnje i reći: evo, vidimo se sutra. Col coraggio di voler viverla insieme. Važno je nositi zajednički život upravo s tom hrabrošću da život živimo zajedno. Prekrasan je bračni život, zato ga trebamo čuvati, čuvati djecu. Ponekad sam ovdje rekao da je nešto što u bračnom životu snažno pomaže su tri riječi. Ne znam da li ih se sjećate. To su riječi koje uvijek trebamo reći, koje trebaju biti u kući. Permesso, grazie, scusa. Le tre parole magiche. Permesso, per non essere invadente. Tri riječi, molim, hvala i oprosti. Permesso, ma cosa ti sembra? Permesso, mi permetto... Grazie. Hvala. Ringraziare al congiore. Ma grazie per quello che ha fatto per me. Zahvaliti. Hvala što si učinio za mene. Ta ljepota. Grazie, come zahvalnosti. Quell'altra parola che è un po' difficile da dirla. I ona riječ koju je ponekad teško riječi. Molim te oprosti. Come era? Permesso. Grazie. Molim, hvala, oprosti. Ponovimo je svi zajedno. Grazie, molim, scusa. Hvala, con oprosti. Queste tre parole, con la preghiera, il sposo, sa te tri riječi per la sposa, la sposa per lo i uz molitvu, uzajemnu molitvu supružnika jedni sa druge sempre, i neprestanog pomirenja prije nego što završi dan, le tre parole magiche, brak la ide naprijed. Fare la pace, dakle, te tri čarobne riječi, molitva i pomirenje. Neka vas Gospodin blagoslovi. Molite za mene. Hvala. Nevjerojatno neposredan papa kao i uvijek. Nije teško zapamtiti molim, hvala, oprosti. Malo je možda ponekad teško primijeniti, ali sviđa mi se, a vjerujem i vama poštovani gledatelji, vjerujem i vama veličasni Kruno, što papa ne negira realnost, ne libi se priznati da nismo savršeni i zapravo ovim riječima odaje da zna što se događa u obiteljima vjernika. Da, pa papa vrlo jasno i vrlo blisko govori ljudima i pokazujući zapravo da je ono na što nas poziva Sveto pismo i naša vjera zapravo ulazi u konkretni naš život, u našu svakodnevicu. Evo u ovom slučaju danas posebni je naglasak na bračnom životu, u sve nijanse realnosti bračnog života koji pretpostavlja i dobre i radosne trenutke, ali kako papa danas spominje i probleme i poteškoće. Prema tome, s ovim načinom govora zapravo papa dolazi vrlo blizu čovjeku koji, evo, upravo kroz njegove riječi može čuti i prepoznati koliko zapravo Sveto pismo prepoznaje i dolazi blizu čovjeku u njegovu realnost. I želi ga u konačnici uputiti, izvući iz njegovih teškoća i pomoći mu zapravo da prepozna na koji način ići naprijed. Ono što je papa više puta spomenuo, a to je da je živjeti vezu s Bogom temelj svakog braka, odnosno mora biti temelj kako bi brak bio uspješan. Da, to je papa naglasio baš više puta u tijekom današnje kateheze, govoreći da je važno da bračni drugovi mole jedno za drugo, što dakle uključuje sigurno i
zajedničku molitvu, ali i onaj, onu osobnu molitvu iz srca svakog pojedinog od bračnih drugova, da Gospodin evo svojom milošću i svojim nekako svojim poticajem Duha Svetoga potakne drugoga da ono što su jedno drugome obećali, što zajedno su prihvatili, da žive čitav svoj život do njegovog završetka, bude zaista od Boga blagoslovljeno. Papa je inače, poštovani gledatelji, odabrao sakrament ženidbe kao posljednji u ciklusu kateheza o sakramentima. Vjerujem da to nije slučajno, ne znam jeste li znali podatak, ali to je jedini sakrament koji zapravo mi jedni drugima podjeljujemo uz posredstvo svećenika i kumova. Da, da, i to je isto papa naglasio da se... Poslušamo prvo papu pa ćemo nastaviti misao. Dragi prijatelji, je francuskog govornog područja, dobrodošli. Posebno pozdravljam braću iz Tezea, članove udruge francuskih novinara, informativnih novinara religioznog područja i sve mlade. Zahvaljujemo Gospodinu za sve obitelji koje žive ljubav u našim, koje potiču na ljubav u našim kršćanskim zajednicama, u njihovom služenju drugima i za njegovu, za njihovo svjedočanstvo vjere. Svima želim dobru pripremu za uskrsne blagdane. Neka vas Gospodin blagoslovi. Evo, nakon što smo čuli sažetak na francuskom jeziku, možemo nastaviti onu misao. Dakle, supružnici jedan drugome podjeljuju sakramenat. Da, upravo to je ono gdje je na neki način ljubav, odnosno u samom sakramentu ženidbe privola, ona forma u kojoj jedno drugome obećaju ono što jedno za drugo osjećaju, prihvaćaju, nose i žele jedno drugome darovati. I čini mi se da je to ono temeljno u braku, u zajedništvu bračnog života, da se ljubav ne očekuje, ne traži, nego da se ljubav daruje. I to je ono što upravo kroz sliku Krista i crkve kao jednog modela zajedništva, bračnog zajedništva, vrlo snažno pokazuje Sveti Pavao. Isus Krist se darovao, potpuno darovao za svoju crkvu. Tako isto potiče supružnike da se jedno drugome budu spremni darovati. I u tom smislu tada darivanje jednostavno nema potrebu za potraživanjem ili očekivanjem. Jer kroz prepoznavanje, kroz darivanje drugome, tada se osobe međusobno i bolje upoznaju i poznaju potrebe jedno drugoga. I onda na taj način zapravo ljubav zaista postane, bez obzira na teškoće i probleme koje život sa sobom donosi, koje je papa u nekoliko momenata današnje kateheze naglasio, dakle, bez obzira na to, darovana ljubav uvijek pronalazi načina da bude predana drugoj osobi, u tom smislu da bude podrška, poticaj i snaga u zajedništvu, kako je isto papa naglasio, dvoje njih bit će jedno tijelo. To sam baš htjela reći. Čini mi se da je tu ključ toga. Ne jedno tijelo u smislu da se jedan i drugi poništavaju, već da se nadopunjuju i zapravo sa svojim manama i sa svojim prednostima, svojim vrlinama tvore ono najbolje od njih oboje. Da, pa čini mi se da je evo to na neki način papa danas želio izvući i potaknuti na promišljanje takvog pogleda na zajedništvo bračnog života, u kojemu jest čovjek je u svojoj naravi i ranjen i sklon je i različitim oblicima sebičnosti, pogleda na sebe. Međutim, kao što je isto bilo naglašeno, da je zapravo bračna ljubav vjernika, to jest bračnih drugova, odraz Isusove ljubavi, to jest Božje ljubavi, na takav isti način čini mi se da i to zajedništvo života treba biti onda
odraz jedne otvorenosti za dobro, za ljubav, koja onda nije zatvorena u tu bračnu zajednicu, nego zapravo ide puno šire, postaje svjedočanstvo prije svega sigurno djeci unutar obitelji, ali onda i široj zajednici. I sam papa je rekao, nije lako živjeti u bračnoj zajednici, nije lako živjeti u nijednoj zajednici, pa ni u samostanu, ni svećenicima i tako dalje. Dakle, gdje god je čovjek, tu ima i problema. No, nastavit ćemo misao nakon misli pape. Pozdravljam sve hodočasnike iz engleskog govornog područja, napose oni koji su došli na ovu audijenciju iz Engleske, Velsa, Danske, Norveške, Malte, Japana, Kanade i Sjedinjenih Američkih Država. Drago mi je da mogu prihvatiti, primiti Katoličku federaciju za sanitarnu asistenciju u Sjedinjenim Američkim Državama, kao i svećenike instituta teološke formacije, permanentne teološke formacije na papinskom kolegiju sjevernoameričkom. Na sve vas i na vaše obitelji zazivam radost i mir Isusa Krista, našeg gospodina. Poštovani gledatelji, to je ono o čemu smo željeli progovoriti. Ono što je Papa Franjo mnogo puta spominjao, što smo bliži jedni drugima, to smo bliži, odnosno što smo bliži Bogu, to smo bliži jedni drugima. Naravno da nije lako živjeti u bilo kakvoj zajednici, da su mnogi realni problemi i poteškoće. Međutim, ono što je ključ dobrog i uspješnog braka i veze, čini mi se, jest da znamo da zapravo mijenjanjem sebe možemo promijeniti onog drugoga. I samo tako. A to možemo tako da smo u stalnoj vezi sa gospodinom. Da, sigurno kroz papine riječi u kojima nas potiče da korizma bude jedno plodno vrijeme naše promjene na bolje. Zapravo iz toga proizlazi i poziv na neprestano preispitivanje vlastitog života. Ne da bismo se s time opteretili, nego da budemo zaista onako svjesni onoga gdje možemo napraviti još nešto više, još nešto bolje, ono malo više u ostvarivanju dobrote u ovome svijetu ili u na neki način življenju te ljubavi koju smo primili od Boga i koju želimo darovati jedno drugome. U tom smislu je važno uzeti u obzir da nikada ne možemo promijeniti drugu osobu. Mi možemo poticati, mi možemo apelirati na nekoga kad vidimo da je učinio ili da živi na način koji nije dobar za njega ili za drugu osobu, ali ne možemo nikada drugoga promijeniti. U konkretnim odnosima koji se događaju neprestano, evo u obiteljskim odnosima, zato je važno uzeti to u obzir da moram uvijek početi od sebe. Početi od mojih pogleda i ono što je u konačnici, to proizlazi iz onoga što smo i prije rekli, da je zapravo ljubav darivanje sebe. Pa ako bračni drug zaista voli svojeg bračnog druga i želi mu darovati sebe, onda će mu željeti upravo zato jer ga voli darovati ono najbolje. Prema tome, neprestano to nastojanje da učinim nešto bolje za bračnog druga ili za djecu je važno uzimati upravo iz te perspektive u obzir. Biti dar jedan drugome. Moramo progovoriti i o nekim drugim konkretnostima. To su teški grijesi u braku. Dakle, tu uključujemo mnogo ženstvo koje, vjerujem, nije baš slučaj u Hrvatskoj. Ali, evo, otvorenost životu. Što crkva kaže o tom? Pa sigurno da je s jedne strane obitelj privilegirano mjesto rođenja, rasta i odgoja djece i obitelj je u svakom slučaju temeljna zajednica društva, ali i možemo reći crkva u malom, gdje se rođenjem i odgojem djece u intelektualnom, ali isto tako i u duhovnom rastu, u duhovnom životu, zapravo ostvaruje taj jedan
temelj svake druge crkvene zajednice, župske, biskupijske i konačno šire. Tako da u tom smislu obitelji gdje postoji život su zapravo temelj i budućnost čitavog društva. A ako u tim obiteljima djeca primaju one vrijednosti koje nisu usmjerene samo na sebe, nego na drugoga, gdje se gaji altruizam, gdje se gaji otvorenost za druge, sigurno je jako važno. Evo, poslušat ćemo što kaže Papa. Od srca pozdravljam vjernike, hodočasnike njemačkog govornog područja. Vi znate da su kršćanske obitelji znak jedinstva i ljubavi u svijetu. Zato je dobro moliti u našim obiteljima da bismo mogli prihvatiti Božju pomoć i čuvati dar njegove milosti. Želim vam ugodan boravak u Rimu s blagoslovom Gospodnjim. Da budemo potpuno jasni, veličasni Kruno, dakle, težak grijeh je zapravo neotvorenost djece, neotvorenost životu. To uključuje dakako pobačaj, kao najgora moguća kontracepcija, da to tako nazovem, to je u stvari ubojstvo, na kraju krajeva i kontraceptivna sredstva. Međutim, crkva nas potiče na odgovorno planiranje života. Dakle, crkva ne kaže da moramo imati, ne znam, 15-oro, 20-oro djeca i preko naših mogućnosti, već želi da budemo otvoreni životu. Da, pa evo, ta otvorenost za život koju ste spomenuli je na neki način javno izrečena u svakom trenutku kada se sklapa brak, kada jedno drugome, evo, zaručnici obećaju ljubav i tada odgovaraju na pitanje jeste li spremni od Boga prihvatiti djecu i odgajati ih po zakonu Krista i njegove crkve. Prema tome, to je jedan važan element u kojemu zapravo se ostvaruje zajedništvo ljubavi koje je onda plodno ako je roditelji, dakle budući, prihvaćaju to dijete kao dar. I u tom smislu je važno i nekako ta otvorenost za život koja je, kako sam rekao i prije, potrebna da bi jednostavno na ovome svijetu opstala evo i naša civilizacija i kultura i konačno da društvo ide naprijed. U tom smislu odgovornost koja proizlazi iz toga se zapravo nalazi u obiteljima. S druge strane, ono što ste spomenuli, ako postoji namjerno neprihvaćanje života, odnosno neotvorenost za život koje proizlazi iz osobne sebičnosti, bilo da se radi o sprečavanju začeća na neprirodni način ili evo, sa velikim problemom kada se nerođena djeca ubijaju, to je sigurno teški grijeh i mislim da je važno upravo u tom smislu i poticati, poučavati i educirati buduće roditelje o važnosti onoga što su preuzeli kao supružnici, ali i o vrijednosti i jednostavno nepovredivosti začetog ljudskog života. Dok Papa govori na svom maternjem španjolskom jeziku, dotaknemo se još jedne od teške teme. Naime, u realnosti braka događaju se i teške stvari poput preljuba ili zlostavljanja, bilo fizičkog, bilo psihičkog. Što u tom slučaju? Evo, dakle, ne postoji rastava braka u crkvenom smislu. Postoje dvije stvari koje bih voljela da razjasnimo. Jedna je rastava od stola i postelje, a drugo je proglašenje ženidbom nevaljanom. Dakle, da ženidbe nije niti bilo. Mm-hmm. Što u prvom slučaju, što u drugom? Pa kada se radi o rastavi stola i postelje radi određenih najčešće nasilja u obitelji, tada jednostavno bračni drug koji je bio u toj zajednici koja je silom prilika morala biti prekinuta, jednostavno je pozvan živjeti svoju
nastaviti živjeti svoju vjeru i to nije njemu zapreka za pristupanje sakramentima. U drugom slučaju, kada se kroz postupak na crkvenom sudu traži i pita za poništenje, to jest proglašenje braka ništetnim, to zapravo proizlazi iz činjenice, kako ste sami rekli, da se brak nije niti dogodio. To znači da je već prije sklapanja ženidbe kod jednog od supružnika postojalo nešto što njega sprječava da može valjano stupiti u brak, ili ako je stupio u taj brak sa nekakvim skrivenim stvarima koje bitno utječu kasnije na zajedništvo. Dakle, ako je zatajio neku važnu bitnu stvar, ili ako već unaprijed nije otvoren za život, evo u tom smislu, kada osoba znači ulazi sa određenom zadrškom u brak, koja je s druge strane bitna da bi bračna zajednica se u punini ostvarila. Realnost je da ljudi, nažalost, sve češće stupaju u brak potpuno nespremni ili zbog toga što na neki način moraju jer se dogodi trudnoća ili tako dalje, neki slični razlozi, i sve su češće rastave, civilne rastave i ponovni civilni brakovi, no crkva ima razumijevanja i za rastavljene koji žive u ponovnom civilnom braku, i Papa Franjo je često pozivao na razumijevanje i pastoral upravo tih osoba koje ne mogu primati sakramente. Da, pa u svakom slučaju čovjek koji se nađe u takvoj situaciji je u jednoj teškoj situaciji, ako je zaista vjernik i ako ima potrebu života, to jest gajanja jednog duhovnog života i odnosa s Bogom, i u tom smislu Sveti Otac snažno naglašava tu brigu i pokazivanje te blizine osobama koje su se našle u takvim teškoćama, kojima evo život sigurno je donio neke situacije iz kojih nisu znali ili nisu mogli izaći. I čini mi se da evo i s ovim papom, iako i ranije je bilo tih naglasaka i poticaja na pastoral onih koji nisu više u braku ili su stupili u drugi brak. Nastavit ćemo, evo, možemo samo prevesti što nam papa poručuje. Pozdravljam sve hodočasnike iz portugalskog govornog područja, napose učenice iz Portugala i delegaciju, talijansko-brazilsku delegaciju. Molimo za sve obitelji, napose za one koje se nalaze u poteškoćama, sigurni da su one Božji dar u našim zajednicama, kršćanskim zajednicama. Neka vas Bog blagoslovi. Evo malo na veselije teme. Kaže papa, a to su i mnogi stručnjaci koji se razumiju ovako u brak i obitelj savjetovali, nemojte nikada otići posvađani na počinak. Ako je i teško, evo, pokušajte nekako si uputiti koju lijepu riječ. Nakon tog prvog koraka sve će biti lakše. Da, ja se često volim sjetiti riječi Svetoga pisma, neka sunce ne zađe nad vašom srđbom. Čini mi se da je to jedan dobar poticaj svakome čovjeku u svim međusobnim, međuljudskim odnosima, kada bismo nastojali na neki način na kraju dana onako podvući crtu i vidjeti gdje smo i gdje možda nismo bili dovoljno dosljedni, ili gdje smo na bilo koji način drugog čovjeka povrijedili, a napose kad se radi o obiteljskom zajedništvu gdje osobe dijele sve, i onda u tom smislu ići sa jednim grčem na počinak i započeti opet sljedeći dan svjesni da je nešto tu bilo da se dogodi nekakav problem, nekakav nesporazum, stvara pomalo teškoće i napetosti koje onda iz dana u dan mogu postati sve veće. Ovako, ako se na kraju jednog dana, prije nego što sunce zađe,
srdžbe raščiste i kako je Papa vrlo jednostavno danas u svojoj katehezi rekao, jednostavno recite jedno drugome, vidimo se, recite oprosti, vidimo se sutra i evo novi dan, neka donese novu priliku. Može samo progovoriti, već će nakon toga biti lakše. Najgore kad se šuti. Da, sigurno je to važno jer šutnja je isto komunikacija. Jel? I onda šutnja u zajedništvu osoba koje žive zajedno, koje dijele ili koje su, kako smo čuli, jedno tijelo, sigurno je problem koji onda od jedne male poteškoće zapravo može nastati nekakvo veliko brdo koje kada se dobro i zajedno kroz razgovor pogleda, onda se uoči da zapravo problem nije toliko velik kao što se može činiti. Vratimo se malo na rastavljene. Možda da preciziramo što tko konkretno smije i koje sakramente, a tko ne. Dakle, da bi ljudi koji su možda rastavljeni, ali ne žive ponovno u zajedništvu s nekom drugom osobom, znali na koji način evo mogu, kako to crkva definira, kako je to crkva uredila. Da, kad se radi o rastavi stola i postelje, tada osoba koja ne živi u novoj, bilo izvan bračne vezi ili u nekoj vezi koja je civilno definirana, to jeste u civilnom braku, može pristupiti sakramentima, primiti i ispovjed i pričest. Evo, poslušat ćemo, Papa se obraća vjernicima arapskog govornog područja, pa ćemo nastaviti. Upućujem srdačni pozdrav i dobrodošlicu hodočasnicima iz arapskog govornog područja, posebno one koji dolaze iz srednjeg istoka. Dragi supružnici, prisjetite se da u vašem zajedništvu postoji ocijaj presvetog trojstva i sa Kristovom milošću vi ste živa slika i vjerodostojna slika Boga i njegove ljubavi. Neka vas Bog blagoslovi. Definirali smo, dakle, one koji su rastavljeni od stola i postelje. Što je s onima koji su ušli u neku bilo bračnu ili izvanbračnu zajednicu? Da, u tom slučaju oni nisu u mogućnosti primiti svetu ispovijed i primiti odrješenje i onda u tom smislu ne mogu niti u punini sudjelovati u euharistijskom zajedništvu. Tako da u tom smislu oni sudjeluju u svetoj euharistiji, u slušanju Božje riječi i na taj način zapravo kroz Božju riječ, kroz propovijed mogu se ohrabriti. Ono što se nastoji prepoznati jesu drugi možda oblici njihovog angažmana gdje na neki način mogu doprinijeti župskom zajedništvu ili pomoći u nekim stvarima koje nisu vezane uz sakramenat, a opet da se osjete, da osjete da za njih se crkva brine i da Isus Krist njima nije zatvorio vrata, nego ih jednostavno upravo u toj njihovoj poteškoći želi podržati i još snažnije prigrliti da bi im dao snagu za takav način života koji su poduzeli, ili ako se radi o nekakvim nepravilnostima da ih potakne da prepoznaju ispravan put vlastitog života. Moramo naglasiti da ženidba da kako nije jedini put. Postoje ljudi koji se možda nisu odlučili ni za, recimo, duhovni poziv, ni za ženidbu, već jednostavno osjećaju da ih je Gospodin pozvao da žive na jedan drugačiji način. Da, tu pretpostavljam mislite na one koji nisu stupili u brak, a jednostavno žive svoj život samostalno, posvećujući svoje snage i nekako svoj život nekim drugim
načinima, to jest recimo znanosti ili karitativnim različitim oblicima pomoći drugima, gdje ulažu sebe, svoj život i u konačnici svoju ljubav, koja onda na taj način također može biti sigurno plodna i biti u tom smislu jedna slika Božje ljubavi u ovome svijetu. U svakom slučaju, ono što je Papa Franjo spomenuo, potrebno je puno hrabrosti živjeti u bilo kakvoj zajednici. Da, to je Papa naglasio već prošle srijede, kada je počeo govoriti o sakramentima, nekako ih je stavio uz bok sakramenat Svetog reda i sakramenat ženidbe, ali sigurno i svaki drugi oblik života koji je odgovoran i koji je na neki način na putu i na tragu odgovora evanđelskom pozivu sigurno je zahtjevan. Ali je s druge strane sigurno to pravi put sigurnog hoda kroz život, jer Bog nas potiče, poziva da nasljedujemo njegovu zapovjed ljubavi. Evo, Papa se obraća braći Poljacima, za njih je danas veliki dan. Od srca pozdravljam sve Poljake. Danas pada godišnjica smrti blaženog Ivana Pavla II. Koja našu misao upućuje prema danu njegove kanonizacije koju ćemo slaviti krajem mjeseca. Čekajući taj događaj, neka ovo vrijeme bude za vas prilika za duhovnu pripremu i za ponovno oživljavanje poklada vjere koje vam je on ostavio, nasljedujući Isusa Krista. On je za nas bio neumorni propovjednik Božje riječi, istine i dobra. Učinio je dobro i u svojoj patnji. To je bilo učenje njegovog života kojemu je Božji narod odgovorio s velikom ljubavlju i blizinom. Neka njegov zagovor ojača u nama vjeru, nadu i ljubav. Za vrijeme ove pripreme neka vas prati moj apostolski blagoslov. Evo još kratko, čini mi se da će Papa nakon ovoga obraćanja još zaključiti pozdravom na talijanskom jeziku, pa ćemo to također prevoditi. Ako se možete još malo prisjetiti toga, rekli ste da ste imali milost biti na trgu Svetog Petra u posljednjim trenucima života, zemaljskog života blaženog Papa Ivana Pavla II. Da, napose oni dani kada je njegovo tijelo bilo izloženo u Bazilici Svetog Petra, gdje je mnoštvo vjernika jednostavno u procesijama išlo samo da bi evo prošlo pored njegovog odra, da bi počastili taj život koji odlazi s ovoga svijeta, i u tom smislu i sve njegove riječi, sve njegove geste, sva njegova djela, sve njegove molitve koje je uputio sa nas da budu na neki način prepoznate, i onda trenuci samog pogreba koji je bio evo upravo na ovom istom trgu Svetog Petra u kojemu su bili toliki nekako znakovi, upravo snaga evo ljudi, vjernika koji su pokazali svoju blizinu i svoju pripadnost toj crkvi koju je vodio Ivan Pavao II. I vikalo se Santo Subito. Santo Subito. I nije prošlo puno vremena. Evo 9 godina, 27. travnja. Da. Uistinu će i službeno biti svet. Da, evo kroz ovih 9 godina nekako su dozoreli uvjeti da ga crkva prihvati, to jest proglasi svetim. Ono što je na neki način, kako ste sami rekli, aklamacijom Božji narod već na njegovom sprovodu govorio, tražio, i u konačnici kroz njegovo i kroz sljedeće godine mnogi su se utjecali njemu u zagovor, moleći
za njegovu beatifikaciju, kasnije kanonizaciju i evo, ako Bog da, kroz sljedećih mjesec dana imat ćemo svetog Ivana Pavla II. Papu. Evo, posljednje obraćanje je Pape Franje na talijanskom jeziku. Izražavam dobrodošlicu hodočasnicima talijanskog govornog područja. Primam sudionike seminara koji se događa u Papinskom vijeću za obitelj, kćeri naše Gospe Presvetog Srca koji obilježavaju svoj generalni kapitul i druge prisutne redovnice. Pozdravljam vjernike iz parokija, iz župa i brojnih grupa. Na poseban način prisutnost radnika iz Alcoa, iz Porto Vesme, udrugu Skleroza Multipla i zajednice Artiljera Italije i profesionalnu nogometnu ligu. Ovo hodočašće neka u svima ojača vjeru, nadu i ljubav. Posebnu misao upućujem grupi Gemo Nanci iz Aquile o petoj godišnjici razornog potresa koji se dogodio u vašem gradu. Ujedinjujem se u molitvi za mnoge žrtve i povjeravam vas zaštiti Blažene Djevice Marije iz Roja, sve one koji su još uvijek u poteškoćama. Ohrabrujem vas da čuvate živom vašu vjeru. Obnova zgrada neka bude praćena i obnovom crkava koje su kuće molitve za sve i umjetničkog poklada s kojim je povezan i taj teritorij. Pozdravljam mlade, bolesne i mladence, podsjećajući da liturgije svetog Franje Paulskog. Dragi mladi, posebno vama iz dječjeg sela u Madaloni, potičem da naučite da je poniznost snaga, a nije slabost. Slijedi molitva Oče naša na latinskom jeziku. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam dugo naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Gospodin s vama i s duhom Tvojim. Budi me, Gospodnje, blagoslovljeno od sada i do vijeka. Pomoći našoj imenu Gospodine, koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ovim papinskim blagoslovom završila je još jedna, 42. po redu, opća audijencija Svetoga Oca Franje, koju ste i vi mogli, poštovani gledatelji Laudato internetske televizije, pratiti izravno zajedno s nama. Hvala vam lijepa što ste bili s nama. Nadam se da ste zapamtili da ovaj papinski blagoslov koji je Papa podijelio vrijedi i za vas. Hvala lijepa i našem gostu, veličasnom Krunoslavu Novaku, koji je tako lijepo prevodio i komentirao neke nove spoznaje nam proširio. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa i vama.
A vama, poštovani gledatelji, ako vam se svidjelo biti s nama, a vjerujem da jest, ne propustite nas i sljedeće srijede na istom mjestu u isto vrijeme. Do tada neka vas prati zagovor našeg nebeskog zaštitnika, koga se danas na poseban način sjećamo, velikoga pape Ivana Pavla II. I obilje Božjega blagoslova. Doviđenja. Izravno iz Vatikana. Papa s nama. Internetska televizija.